U Mlakvama kod Novog grada završen je ovogodišnji saziv likovne kolonije Rakani. U radu kolonije učestvovalo je 10 slikara iz Srbije i Republike Srpske koji su svojim djelima obogatili fundus galerije. Lijepo vrijeme i još ljepši ambijent pored rijeke Une bili su inspiracija slikarima u stvaranju umjetničkih dijela. Tematika i tehnika slikanja bila je različita. Prvi put sam ovdje na Uni. Kolonija je zaista odlično organizovana. Svi smo pod nekim velikim utiskom. Družimo se, radimo. Radili smo puno svih ovih 7 dana. Ambijent je prelijep pored Une, ovdje smo već nekoliko godina zaredom i gostoprimstvo naše ovdje poznato. Ja imam neki svoj koncept koji guram već nekoliko godina i još nisam došao do kraja tog koncepta, tako da bio na Uni, bio u pustinji ili u džungli, ja imam nešto što želim reći svojim slikama. Nakon ove kolonije, fundus galerije u Novom gradu postao je bogatiji za 20 umjetničkih dijela. Ovo je jedna od najznačajnijih kulturnih manifestacija u Novom gradu. Inspiracija je trajala od Une, od svega ovog prostora, tako da imamo zaista i sada jednu lijepu postavku koja se može vidjeti. Ono što je svakako zavidno, više od 30 godina i svake godine povećanje u fundusu same kolonije umjetničkih dijela, tako da možemo reći da to što se sad nalazi u našoj galeriji u stvari predstavlja jednu retrospektivu dešavanja u umjetnosti Republike Srpske. U galeriji u Novom gradu organizovat će izložbu radova sa ovogodišnje kolonije. U planu je da se izložbe organizuju i u drugim mjestima u Republici Srpskoj.